Dragi gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u još jednu emisiju Obrtnik i partner. Ovoga vas puta pozdravljamo iz predivnog hotela Westin. A u sljedećih pola sata donosimo vam nekoliko zanimljivih obrtničkih priča, najavu nadolazećih događanja, ali još puno toga. Stoga ostanite uz nas. U današnjoj emisiji Obrtnik i partner pogledajte. Mlada obrtnica Franka Vatovac otkriva tajne ručne i strojne izrade svijeća. U Zagrebačkoj Mimari danas se održava Pink Day, festival ružičastih vina posvećenih ženama. Sve o namještaju po mjeri nalazi se iza imena Ritual. Pekarnica Zemljić proizvela je originalan spoj čokolade i čvaraka, ali mnoštvo zdravih kruhova. U sklopu projekta Biz Impact predstavljena su 4 mini vodiča, namijenjena boljoj informiranosti hrvatske poslovne zajednice. Ostanite uz nas! Vjenčanja, rođendani i druge važne prigode nezamislive su bez jednog detalja – svijeće. Mlada Zagrepčanka Franka Vatovac pripada trećoj generaciji svjećara te uspješno vodi obrt koji je davne 1937. godine osnovala njezina baka. Na obroncima Zagrebačke gore smjestio se jedan tradicijski obrt koji već 77 godina prati svoje klijente u svim značajnim životnim trenucima. Tajne svjećarskog zanata u obitelji Vatovac prenose se s koljena na koljeno, a današnja vlasnica zamalo je završila u sasvim drugoj profesiji. Ja sam u stvari diplomirala novinarstvo i ja sam trebala se baviti s tim, međutim ja sam shvatila da ja ovo više volim jer je ovo jako kreativan posao i ja mogu skroz sebe izraziti u tom poslu. Svaki dan je drugačiji, svaki dan radim nove boje, nove mirise i meni je to jako zanimljivo. Uvjerenje o statusu obrta s tradicijom stekli su u prošle godine zahvaljujući ručnoj izradi svijeća, a proizvode ih i strojno. Ručni rad uglavnom je Frankin dio posla, dok se strojnom proizvodnjom bavi njezin dečko Lovre. Svijeće su se nekad proizvodile od voska, pravog pčelinjeg voska, danas se svijeće proizvode od parafina ili sojinog voska ili palminog voska. Strojna proizvodnja je u stvari vrlo slična, ručna jer je potrebno rastopiti parafin, naliti ga u kalupe, samo što su kod strojeva ti kalupi direktnom stroju. Kod ručne je vrlo slično, samo što je postupak malo dugotrajniji. Postupak je u stvari takav da se prvo parafin rastopi na temperaturu od 60-70 stupnjeva. Zatim se taj rastopljeni parafin koji je totalno tekuć mora naliti u kalupe. Opet puštamo jedno sat ili dva, ovisi o obliku, veličini kalupa. Moramo pustiti da se to stvrdne i kad je to sve gotovo, jednostavno svijeću izvadimo iz kalupa i to je to. Ipak nisu stali samo na tome. Osim same proizvodnje svijeća za crkvene potrebe, za restorane, proizvodimo svijeća za vjenčanje, proizvodimo zahvalnice za vjenčanje, što su vrlo interesantne mirisne svijećice kao poklon zahvala gostima na vjenčanjima. Uz to smo proširili asortiman i na kompletno uređenje vjenčanja, dakle bavimo se dekoracijom cvijećem i svijećama. Personalizirane svijeće za krštenja i vjenčanja među najtraženijim su proizvodima ovog obrta, dok su im najbolja reklama zadovoljni klijenti. Većina ljudi nas nađe preko interneta, ja mislim da je to u današnje doba jako bitno, zato smo uložili puno truda u lijepu web stranicu koja ima lijepe opise proizvoda i jako lijepe slike, što već automatski po meni prodaje proizvod. S druge strane imamo jako puno zadovoljnih klijenata koji jedan drugome preporučuju naše svijeće, naše usluge dekoriranja i to su u stvari dva najvažnija aspekta naše prodaje. Upravo je u marketing uložila sredstva od poticaja Ministarstva poduzetništva i obrta. Jako mi je pomoglo u tome jer sam kompletno uspjela platiti izradu kataloga i web stranice. Osim na sajmovima, svijeće potencijalni klijenti mogu razgledati i u zagrebačkim Linovima. Često znamo izlagati na sajmu vjenčanja, ali evo imamo i ovdje sad po novom svoj izložbeni prostor gdje naši klijenti mogu doći sve uživo vidjeti, dogovoriti se s nama, vidjeti proizvode i pogledati što se nudi. Za kraj, Franka nam je otkrila svoju poslovnu filozofiju.
Baka mi je uvijek davala savjet da treba biti jako pošten u poslu i uvijek imati čisti obraz. I naravno kvaliteta je ta koja je bitna i koja će uvijek prodati proizvod. Uz ovakav stav i stalno nastojanje da budu još bolji i kreativniji, nema sumnje da će svijeće Vatovac gorjeti još dugo. Ususret današnjem festivalu ružičastih vina i maslinovog ulja u Muzeju Mimara, proteklog se tjedna održalo jedno ugodno žensko poduzetničko druženje. Uz degustaciju vina, maslinovog ulja i hrane, dotakli smo se raznih tema. Međunarodni dan žena obilježava se 8. ožujka, a odnedavno mu se pridružuje festival ružičastih vina, kojim se nastoji taj dan obilježiti na jedan pomalo drugačiji način. Našim Pink Dayom koji smo osnovali prošle godine pokušavamo tom jednom danu, koji inače Međunarodni dan žena, dati jedan ružičasti štih, ružičaste naočale za jedan dan, gdje ćemo se svi zabaviti, gdje ćemo nešto popiti, gdje ćemo probati jedno dobro maslinovo ulje, gdje ćemo napraviti dobro djelo. Udruga se okrenula ružičastim vinima koja su nerijetko prvi izbor kod ženske populacije. Boja je sigurno bitna, a nakon toga vjerojatno neka lakoća pijenja, znači nešto što ne izaziva nikakvu obavezu, znači nešto što ćemo bez greške piti. Tu imamo taj optional rozea koji daje cijeli jedan spektar mogućnosti od pjenušaca, aperitiva, slatkih rozea i tako dalje. Ove se godine pridružio festival maslinovih ulja, kojeg u šali članice udruge nazivaju Green in Pink. Drago nam je da se predstavljamo na festivalu ružičastih vina zbog afirmacije našeg brenda o 17 ekstravičanskog maslinovog ulja, a i zbog stvaranja novih potrošača i ljubitelja maslinovih ulja. Naše ulje, selekcija je 3 sorte maslina, Oblica, Lečino i Pendolino. Odlikuje se mirisom po svježem plodu masline, voćnim notama, ugodnom gorčinom i pikantnošću. Ovakva okupljanja idealno su mjesto za razmjenu iskustva, dok je česta tema razgovora uspješno balansiranje između posla i obitelji. Moj posao se odvija u mom ateljeu, u ovom slučaju u mom stanu. Tako da sam istovremeno i radila i brinula se o djeci. I to nije naravno najjednostavnije, ali je moguće. Volim svoj posao jako i radim ga sa velikom strasti. Strast treba za posao, bilo koji radiš, moraš ga voliti. Festival ružičastih vina u Muzeju Mimara otvoren je danas do 20 sati. Muškarci su naravno dobrodošli. Hrvatski Telekom je među prvima u Europi počeo modernizaciju svoje fiksne mreže i to prelaskom na internetsku tehnologiju. Cilj tog velikog projekta je povećanje broja usluga u fiksnoj telefoniji te zadovoljstvo korisnika. Među korisnicima koji su se već uvjerili u prednosti nove tehnologije je i jedna mlada obrtnica. Jako mi je važno kao obrtniku da mi telefon i internet nesmetano rade kako bi uvijek bila dostupna svojim klijenticama. Prije samog prebacivanja na terenu nužno je da sam poslovni korisnik odabere neku od zamjenskih usluga. Nazvali su me, dogovorili smo sastanak. Djelatnik mi je objasnio o čemu se radi i prema tome što trebam ponudio mi je zamjensku uslugu. Već za nekoliko dana došao je njihov tehničar ovdje u salon i odradio sve što nam je potrebno za prelazak na novu tehnologiju. Putem nove tehnologije korisnici mogu uslugu naručiti i aktivirati udaljenim pristupom, bez dolaska tehničara na njihovu adresu, a u to se već uvjerila i Jelena. Prednost internetske tehnologije je u tome što sad mogu sama naručiti i instalirati neke usluge, kao recimo Max TV koji je posebno zanimljiv mojim klijenticama. Hrvatski Telekom. Živjeti zajedno. Kako maksimalno iskoristiti stambeni prostor u kojem živimo? Kako biti sam svoj majstor i kako opremiti interijer svog doma da bude originalan, ali i funkcionalan? Doznajte u sljedećim minutama. Svaka žena sanja o velikom garderobnom ormaru koji je napravljen upravo po njenoj mjeri ili o savršenoj kuhinji. Iza imena Ritual krije se tim koji takve snove ostvaruje. Bilo da se radi o raskošnim, autentičnim kreacijama ili o onima koji se mogu uklopiti u svačiji budžet. Darko Dabac i njegov tim pomažu klijentima u svakom stupnju izrade novog namještaja, sve od ideje do realizacije. Bavimo se izradom namještaja po mjeri. Znači. Po mjeri znači ne mjera kao dimenzija, nego i izbor materijala, izbor dezena, izbor boja, izbor
izgleda, kako će to konačno izgledati, funkcionalnost, znači sve u dogovoru sa strankom. Radimo u principu sve po mjeri, od pločastog materijala, znači pločasti materijali su iverali, akrili, ne znam, medijapan, lakirani medijapan sa folijom, stakla, razna farbana stakla, gravirana stakla, print na staklu, print na iveral, ima jako, jako puno, jako široka paleta materijala. Kvalitetna usluga zahtjeva i brzinu, na što je Ritual iznimno ponosan. Neovisno o tome radi li se samo o komadu namještaja ili redizajnu cijelog stana, rokovi su vrlo važni. Pa u principu i veće projekte, znači opremanje cijelih stanova realiziramo unutar 14 dana, to je nekakav rok kojeg se držimo. Makar čak i ljudi nisu spremni na tako brzi rok, jer oni imaju pripremnih radnji puno prije tog samog namještaja. Sad pokušavamo još skratiti te nekakve rokove, tako da to nam je intencija da skraćujemo rokove. Projicirati vlastite želje često je problem, no Darko i njegov tim brzo će vam pomoći da lakše predočite budući izgled vašeg prostora. Pokušavamo se detektirati kakva je osoba ta koja traži nešto i šta želi. Znači, svako ima ono što želi, samo ne zna to projicirati. Ne? Mi to pokušavamo projicirati njima kroz naš rad. Trenutno kolega iscrtava prostor po nekakvom nacrtu kuće koji postoji već od prije. Mijenja se nekakav raspored, znači htjeli bi proširiti prostor u kući postojeće, znači tu ćemo rušiti nekakve zidove, tu će se rušiti nekakav zid, dodavat će se neke stvari na kraju namještaj koje ćemo mi raditi, će se tu negdje ubacivati. Radimo praktički od stare kuće, radimo novu kuću. Kada je marketing vlastitih proizvoda u pitanju, web stranica i Facebook uobičajeni su kanali promocije. No Darko smatra da je dobra preporuka i međuljudski kontakt najbolja promidžba. Zato pozitivna iskustva imaju i sa izlaganjem na sajmovima. Zadnji smo bili na Ambijenti i pokazalo se kao jako dobrim. To je bio jako veliki uspjeh, znači imali smo jako puno interesenata koji su bili jako zadovoljni. Dan danas nam se javljaju ti isti ljudi koji su bili tamo i sa nekakvim feedbackom koji je stvarno super, ok. A kako se kao mladi poduzetnik snalazi u ne tako idealnoj gospodarskoj situaciji, otkrio nam je za kraj. Pa pogotovo u ovom sektoru je jako teška situacija, ali nadam se da optimisti smo, zato smo i krenuli u to prije 2 godine, bit će bolje. Tako mi gledamo na svijet. To je to. Pridružujemo se pozitivnim prognozama i poduzetničkom duhu, a mladoj ekipi želimo još puno uređenih interijera, za koje će svatko moći reći da su baš po mjeri. Na nedavno održanom festivalu čokolade i kave veliku pažnju izazvala je čvarkolada. Ova neobična kombinacija čokolade i čvaraka izum je jedne obiteljske pekare koja djeluje već pola stoljeća i to po čvrstom ženskom rukom. Zrno po zrno pogača, kamen do kamena palača. Za neke je ovo tek lijepa uzrečica, a za jednu obrtnicu iz okolice Zagreba istinska životna filozofija. Moje djevojačko prezime je Zemljić, a udala sam se za gospodina koji se zove Kruhan, znači ja se moram baviti kruhom. Pekarstvom i izradom slastica počela se baviti prije 3 desetljeća, naslijedivši obrt od oca. Od samih početaka pekarnica Zemljić bila je poznata po bogatom asortimanu. Otac je učio zanat u Gracu i mi smo već imali tu notu tamnih kruhova, dugotrajnih kruhova, znači kruhovi koji drži svježinu, koje se jede od korice do korice i koje se u stvari ne baca. Jedan od njihovih hit proizvoda je kruh sa slanutkom. Kruh je raženi sa kesten pireom, slanutkom i medom, jer prije 2 godine se strašno slanutak promovirao kao zdrava hrana, kao namirnicu koju dovoljno ne konzumiramo. Onda sam ga ja uklopila u svoj kruh, da ljudi odmah u kruhu već dobiju dio te namirnice koju smo mi nepravedno zapostavili. Za one koji od kruha traže nešto posebno, tu je kruh nalik na popularni kolač. Kruh, mi ga zovemo rogena, to je po njemačkom nazivu. Znači, to je bijeli kruh i unutra je tamni kruh uklopljen i zamotan na jedan način na kojim se obično rehnjača i makovnjača za mače. Prema Renatinom mišljenju, baš svaka namirnica je zdrava ako je dobro izbalansirana. Tragom te ideje nedavno su osmislili i novi proizvod, zdrave kolačiće, namijenjene svima koji nemaju vremena prirediti kvalitetan doručak. Stavili smo unutra integralno brašno, stavili smo unutra zobene pahuljice koje bi trebale biti temelj svakog dobrog doručka, a da sve to skupa začinim, stavili smo čokoladu koja ima 70% kakao maslaca i takve zobene pahuljice umiješane sa svim tim sastojcima daju jednu, da ne velim, energetsku bombu. A da ne ostane sve samo na kruhu, primili su se jednog slatkog izazova. I došli smo do jednog idealnog omjera između čokolade koja isto
ima 70% kakao. Došli smo do tih paprika, odnosno bibera, odnosno cimeta, u jedan balans i stavili smo unutra obilato čvaraka. Jer čokolada od 70% kakao nije masna, ona to može podnijeti. I mogu vam reći da je to bilo na festivalu čokolade baš hit. U ovoj pekarnici radi čak 22 ljudi. Ja sam šef parade, to se tako zove. Tu je moj suprug, tu je moj sin i moje dvije čeri. I normalno moja snaha to kje se tiče obitelji. Ali ja bih rekla da su i moji zaposlenici šira obitelj. Kruh, čokolada i složna obitelj. Ima li boljeg recepta za sreću? Kratka i sažeta informacija ključna je u poslovanju, a tome će zasigurno pridonijeti i projekt Biz Impact 2, u sklopu kojeg su predstavljena 4 mini vodiča za male i srednje poduzetnike. Ulaskom u Europsku uniju Hrvatska je uvela mnoge promjene zakona i propisa koje su znatno utjecale na poslovnu zajednicu. Kroz projekt Biz Impact nastoji se poboljšati poslovnu klimu i povećati informiranost poslovne zajednice o zakonskim promjenama. To je kontinuirani proces. Mijenjaju se zakoni, mijenjaju se pravila. Novo je tržište, znači mi moramo pomoći ljudima da shvate koji su nove okolnosti na neki način da budu uspješniji sutra nego što su i bili jučer. Biz Impact 2 trajat će do ožujka 2015. godine, a predstavlja nastavak uspješno provedene prve faze projekta Biz Impact provedenog u razdoblju od 2007. do 2009. Imali smo, ja bih rekao, nekoliko godina implementacije, educiranja trenera, pomagali poduzećima da lakše krenu u poslovanje. Naredne dvije godine ćemo raditi još dublji, ja bih rekao, impakt na poduzetnike i sa time da ćemo posebno težište staviti na regionalne agencije. Aktivnosti projekta su usmjerene na mikro, mala i srednje velika poduzeća, zadruge i naravno obrte. U svakom slučaju obrtnicima je informacija važna. Ovo je način na koji mogu do nje doći, do potpune informacije, do priručnika koji mogu nanovo pročitati. Upravo su proteklog tjedna predstavljena 4 mini vodiča, koja donose novosti iz područja zaštite tržišnog natjecanja i državnih potpora, zaštite intelektualnog vlasništva, sigurnosti hrane i normi za industrijske proizvode. Cilj je bio informirati malo i srednje poduzetništvo o tome što se promijenilo u okviru pristupanja Hrvatske Europskoj uniji. Na primjer, ovaj dio koje su radile predstavnice iz Ministarstvo poljoprivrede odnosi se na zakonodavstvo. Dio koji predstavljam ja u ime Hrvatskog zavoda za norme odnosi se na dokumente kodeksa alimentariusa i norme. Ovo je jedna odlična prilika gdje ćemo i kroz, evo danas predstavljanje prva 4 mini vodiča, ali i kroz newslettere, i kroz internetske stranice, i naravno kroz društvene mreže, i kroz same predstavnike asocijacija poduzetnika i obrtnika raditi još više na informiranosti. Vjerujemo kako će bolja informiranost poslovne zajednice pridonijeti poboljšanju poslovne klime u Republici Hrvatskoj. Vjerujete da su najbolje šanse za posao budućnosti u projektima energetske učinkovitosti i obnovljivih izvora energije? Budućnost je već počela. U suradnji s Europskom bankom za obnovu i razvoj, Zagrebačka banka nudi posebno povoljne kredite upravo za energetske projekte, a namijenjeni su obrtnicima, poduzetnicima, lokalnoj upravi i javnim poduzećima. Ako vaš projekt zadovoljava postavljene kriterije, možete koristiti bespovratne poticaje Europske unije. Za projekte u privatnom sektoru poticaji dosežu od 5 do 10% od iznosa kredita, a u javnom sektoru od 10 do 15%. Dobivate besplatnu tehničku pomoć konzultanata koji će već u početnoj fazi procijeniti hoće li projekt zadovoljiti kriterije uštede energije i zaštite okoliša koji su preduvjet za dobivanje poticaja. Dobrodošli u posao budućnosti. Slijede minute rezervirane za vaša pitanja. Izrađivao bih varalice za ribolov. Na koji način mogu legalizirati posao s obzirom na to da po izračunu mjesečni prihodi ne bi prelazili preko 4000 kuna? Sukladno Zakonu o obrtu nema nikakve pravne zapreke da zaposlena osoba otvori obrt. Dakle, obrt može obavljati i osoba u radnom odnosu pod uvjetom da zadovoljava odgovarajuću stručnu spremu za poslove za koje se ista traži.
Zakonom o obrtu propisano je da se radom u obrtu ostvaruju prava u svezi s radnim odnosom, pa tako među njima i pravo na mirovinsko i zdravstveno osiguranje. Godišnja osnovica za obračun doprinosa obvezniku koji prema propisima o porezu na dohodak od druge djelatnosti utvrđuje dohodak jest dohodak ostvaren u poreznom razdoblju, odnosno razlika između poslovnih primitaka i poslovnih izdataka prije umanjenja dohotka za preneseni gubitak i ostalih umanjenja dohotka prema propisima o porezu na dohodak i posebnim propisima. Vrijeme je za vijesti i najave iz svijeta obrtništva. Ministarstvo turizma objavilo je javni poziv za kandidiranje projekata kroz program Konkurentnost turističkog gospodarstva. Predmet javnog poziva je dodjela bespovratnih novčanih sredstava za razvoj malog i srednjeg poduzetništva, unapređenje ponude malih obiteljskih hotela, unapređenje obiteljskog smještaja te podizanje konkurentnosti hrvatskog turizma. Prijaviti se mogu subjekti malog gospodarstva, seljačka domaćinstva i fizičke osobe, privatni iznajmljivači. Zahtjevi se primaju do 15. travnja 2014. godine, a dodatne informacije o programu i mjerama moguće dobiti isključivo elektroničkom poštom. konkurentnost@mint.hr. Ministarstvo poljoprivrede objavilo je pravilnik o kriterijima za obavljanje malog ribolova u 2014. godini, te pravilnik o malom obalnom ribolovu. Pravilnikom o kriterijima za obavljanje malog ribolova u 2014. dopušteno je obavljanje malog ribolova svim ovlaštenicima odobrenja za mali ribolov, koji posjeduju potvrdu o pravu na obavljanje malog ribolova bez obaveze plaćanja naknade za 2013. Pravilnikom o malom obalnom ribolovu izmijenjen je naziv odobrenja temeljem kojeg se obavlja mali obalni ribolov. Prije je bilo odobrenje, a sada je povlastica. Za izdavanje rješenja o povlastici uz zahtjev je potrebno platiti upravne pristojbe u iznosu od 20 kuna pri podnošenju zahtjeva, te 100 kuna za izdavanje rješenja. Početak proljeća u Celju tradicionalno obilježavaju sajmovi za sve one koji vole lijep dom, okoliš i vrt, koji rado brinu za svoje zdravlje, kao i one koji vjenčanjem stupaju na zajednički životni put. Na sajmovima Flora, Vjenčanje, Altermed te najvećem susretu pčelara API Slovenija ove se godine predstavlja preko 400 izlagača iz 14 zemalja pa i iz Hrvatske. Proljetni sajamski trio u Celju možete posjetiti od petka 14. ožujka do nedjelje 16. ožujka od 9 do 18 sati. Detaljan dnevni program događaja možete pronaći na www.c-sejem.si. Pozivamo vas na najveći festival hrane i vina koji će na jednom mjestu predstaviti bogatu ponudu gastronomske scene Hrvatske. Riječ je o drugom hrvatskom festivalu hrane i vina koji će se održati u Areni Zagreb od 3. do 5. travnja. Uz izlagački dio festivala, festival donosi izuzetno zanimljiv sadržaj poput cooking showa s najpoznatijim hrvatskim i inozemnim šefovima, brojnih kušaonica te edukativnih radionica. Kvalitetu drugog hrvatskog festivala hrane i vina prepoznala i Hrvatska obrtnička komora, koja je jedan od medijskih pokrovitelja festivala. Vodeći svjetski stručni sajam za vodu, otpadne vode, gospodarenje otpadom i sirovinama IFAT 2014. održat će se na prostorima Međunarodnog sajma Minhen od 5. do 9. svibnja. IFAT je najveći stručni sajam tehnologije za zaštitu okoliša na svijetu, pa će se na njemu predstaviti cijeli niz rješenja iz područja kao što su crpljenje i distribucija vode, kanalizacija i otpadne vode, zbrinjavanje otpada i recikliranje, proizvodnja energije iz otpadnih materijala, smanjenje zagađenja zraka te smanjenje buke i zvučna izolacija. IFAT se organizira svake dvije godine. Tako je 2012. godine okupio više od 2900 izlagača iz 54 zemalja svijeta, te 124.200 stručnih posjetitelja. Više o sajmu možete pronaći i na internetskoj stranici ispisanoj na ekranu. To bi bilo sve za danas. Nove obrtničke priče već su u pripremi. A mi se vidimo za tjedan dana. Do tada, srdačan pozdrav!